Na ekipnom prvenstvu Slavonije i Baranje u raznim dobnim kategorijama od limača do juniora nastupili su mladi natjecatelji u čak 14 tehničkih disciplina i svim trkaškim disciplinama. Istakli su se brojni mladi članovi u muškoj i ženskoj konkurenciji, a prema očekivanju najviše uspjeha imao je klub domaćin Slavonija Žito, koji je jedini imao predstavnike u svim kategorijama. Istaknut ćemo samo neke mlade nade osječke i hrvatske atletike. U kadetskoj konkurenciji istakli su se prvim mjestima Tomislav Zrno u skoku u dalj, Marko Kovačević i Dino Pedrijevac na 300, odnosno 100 metara. Andrej Rešetar bio je odličan na 100 i 300 metara u konkurenciji mlađih kadeta, a kod limača se istakla Petra Ivanišić na 150 metara te u skoku u dalj. Istaknut ćemo još imena Martine Pranjić, Deje Ljubičić i Sare Maras u bacanju kugle. Sljedeće kolo Kupa Slavonije igra se 30. ovog mjeseca u Vinkovcima.